izdavati sa ovim rokovima zbog toga što se radi zapravo o direktivi Europske unije za izdavanje tih potvrda i tu nema nekog prostora. Mi smo, da iskoristim priliku u nekoliko navrata kad govorimo o preboljenju, tražili da se prizna brzi antigenski test kao temelj za računanje i priznavanje preboljenja u EU digitalnim COVID potvrdama. To još nije na razini Europske unije odlučeno onako kako smo mi to htjeli, međutim sve je veći broj zemalja koji se pridružuje toj našoj inicijativi i računamo da će se prije ili kasnije ta jedna logična odluka, odnosno logičan prijedlog prihvatiti. Što se tiče drugog dijela našeg tehničkog sastanka danas, koji je posvećen mogućnosti skraćenja razdoblja izolacije i samoizolacije, s obzirom na činjenicu da brzinom širenja omikron varijante dolazi do opterećenja s jedne strane i zdravstvenog sustava, s druge strane i društva, odnosno javnih djelatnosti, esencijalnih funkcija. I o tome će vam nešto više kazati primarius Capak. I jedno i drugo će biti regulirano, dakle, odluka o prijelazu granice sa, ona će biti objavljena u ponedjeljak, ali ovo su glavni elementi te odluke. To će biti odluka Stožera. Što se tiče samoizolacije i izolacije, o tome će Hrvatski zavod za javno zdravstvo, kao što je i praksa, izdati svoje preporuke.